I zanima me još, kako vidite situaciju trenutno u HDZ-u, evo meni danas piše da ukoliko dođe do razrješenja ministrice Tramišak prilikom rekonstrukcije, da bi otprilike 5-8 zastupnika HDZ-a u Saboru mogu glasati protiv i poslušati vladu. Očekujete li da je tako nešto moguće? Pa gledajte, u ovim trenucima puno toga je moguće. Gledajući rad vlada, odnosno do sada dvije vlade Andreja Plenkovića, koja je imala brojne afere iza sebe. Zanimljivo je da je ministrica Tramišćak u ovom trenutku odabrala medije kao nekakav način, ja bih rekao, rješavanja svojih problema sa prijetnjama, a nije išla u institucije u kojima ona radi praktički. Znači, to je jedna indikacija da ovdje stvarno se nešto događa što nije, ja bih rekao, na razini isključivo prijetnji. Vjerujem da su tu političke igre unutar HDZ-a. Ne mogu sad komentirati tko će napustiti HDZ u slučaju ostavke ili napuštanja vlade gospođe Tramišćak, ali to su neke stvari koje oni moraju riješiti. A ako ne mogu riješiti probleme unutar svoje stranke, kako će rješavati probleme u državi? Mislite li da će doći do rekonstrukcije vlade? Pa gledajte, da smo imala normalna država, izbori bi su već trebalo davno biti održani. Poznavajući situaciju kakva je, najvjerojatnije se opet neće ništa dogoditi i doći će do nekakve rekonstrukcije, koja i rekonstrukcija sama kasni. Mislim, od gospodina Beroša, od ministra Beroša i njegovih afera sa prodavanjem web domena i sličnih stvari. Pa do danas koje imamo, znači, sa Horvatom i Aladrovićem i gospodinom Miloševićem, da ne govorim gospodinu Čoriću, mislim da je vrijeme da minimalno što se može napraviti je rekonstrukcija. A ono što bi trebalo biti, to bi trebalo biti novi izbor. Hvala.